U četvrtak 17. studenog u Đurđevcu održala se najveća konferencija za mlade u Podravini pod nazivom Inspirativna Podravina, a u organizaciji Udruge Suma te uz potporu Savjeta mladih grada Đurđevca. Cilj konferencije bio je okupiti uspješne inspirativne mlade ljude, poduzetnike, stručnjake u pojedinim područjima i zainteresirane mlade na jednom mjestu, pokrenuti dijalog i umrežavanje u svrhu boljeg prepoznavanja karijernih i osobnih mogućnosti na području Podravine. Na samom početku konferenciju je otvorio gradonačelnik grada Đurđevca Hrvoje Janči. Dobar dan, lijepi pozdrav svima. Evo, drago mi je da se mladi organiziraju i da je ova prva konferencija napravljena baš ovdje u gradu Đurđevcu. Danas je jako teško zainteresirati mlade i zapravo ih potaknuti da počnu razmišljati o okružju u kojem žive, o zajednici, o sudjelovanju i o stvaranju boljih uvjeta za život sami sebi. I zato mi je jako drago da kad se mladi samostalno organiziraju, okupe, kad sve ovo sami naprave, kad pokrenu cijelu inicijativu, i zapravo sam siguran da se ne moramo bojati za budućnost kad imamo mlade koji su toliko sposobni. Ja evo imam 36 godina, 5 godina sam gradonačelnik, malo više od toga, i mogu reći da sam kao mlad postao gradonačelnik, ali ovdje se već osjećam poprilično staro, i zapravo je jako dobra stvar kad mladi pokazuju inicijativu, kad žele promijeniti stvari, kad žele promijeniti okružje u kojem žive, jer na taj način oni zapravo pokazuju da žele ostati živjeti u krajevima gdje su rođeni i da zapravo žele sebi, svojim obiteljima stvarati bolje okruženje. Velika zahvala svim organizatorima, svim sponzorima i svima koji su im pružili podršku, i treba samo ustrajati i dalje u ovakvim aktivnostima, jer svaki čovjek koji se priključi ovakvoj inicijativi, ovakvoj udruzi, zapravo može značajno doprinijeti kasnije u budućnosti. Velika zahvala svima, ugodno druženje danas, i ja vjerujem da će ovakva konferencija prerasti u tradiciju, da ćemo se svi još puno, puno družiti. Službeno evo proglašavam konferenciju otvorenom i možemo krenuti. Neke od tema bile su dinamična karijera, doza kreativnosti u poslu, mladi poljoprivrednik, znanje je temelj uspjeha, umrežavanje u civilnom sektoru, od malog sela do velike pozornice, dijalog EU-a s mladima, od ideje do lidera pekarskih proizvoda u Podravini, najmlađa načelnica u Hrvatskoj, Podravka, potencijali i stvarnost. Nakon gradonačelnika Jančija, panel je otvorio predsjednik Savjeta mladih grada Đurđevca, Matija Bažalić. Evo, dobar dan svima. Ja sam si malo to pripisao da mi bude lakše, jer lakše je ipak. Koliko god smo mladi, uvijek je lakše čitati, odnosno zapisati, nego pamtiti. Pa tako ću u svojem današnjem kratkom evo izlaganju, htio bih vam predstaviti što sve u biti Đurđevac nudi za mlade od malih nogu, odnosno od srednje škole, pa i kasnije posle fakulteta i zapošljavanja i tako dalje. Kao član Savjeta mladih i sam sam aktivno sudjelujem zapravo u stvaranju i kreiranju sadržaja za mlade kroz razne kulturne, zabavne, sportske aktivnosti, to su znači Dan grada, Picokijada, kulturno ljeto, jesen, advent, to već unazad par godina. Đurđevac vidim kao sve poželjniji i sve pristupačniji grad za mlade, a velik korak je napravljen još lani kada je u Đurđevcu, Đurđevac je postao i sveučilišni grad, jer je otvoren preddiplomski stručni studij računalstva i informatike koji se u 6 semestara po redovnom izvanrednom programu odvija u novo obnovljenim prostorima u zgradi poslovnog centra. Naravno, s dolaskom studenata u grad javlja se potreba za dodatnim sadržajima prilagođenima upravo studentima i mladima. Također, vezano za studente, grad godišnje dodjeljuje stipendije po osvojenim ECTS bodovima. Uz sveučilišni program u Đurđevcu također imamo i sjajne srednjoškolske programe strukovnih zanimanja i gimnaziju čiji učenici često sudjeluju i ostvaruju zapažene rezultate na nacionalnoj razini i šire.
Đurđevac je također pogodan za mlade obitelji s djecom. Mlade obitelji i djece je sve više u Đurđevcu, što nas izrazito veseli, pa tako i vrtić i škola stalno, gotovo svakih par godina moraju proširivati svoje kapacitete i vjerujem da će takav se trend i nastaviti kroz povećanje mladih obitelji. U sve to, to su nedavno evo, obnovljeno i kino, još jedan dodatni sadržaj za mlade, to su brojne udruge, sportski klubovi koji okupljaju mlade, pružaju im mogućnost da kvalitetno koriste slobodno vrijeme i razvijaju se u najboljem mogućem smjeru. Vrlo bitna stvar za mlade je potaknuti i ih na samozapošljavanje i razvoj poduzetništva kroz realizaciju vlastitih poslovnih ideja, jačanje radnih kompetencija za zapošljivost mladih i utjecaj na razvoj poduzetničke kulture mladih, pa je upravo zato tu nedavno izgrađen i poduzetnički inkubator. Također mlade je bitno uključiti i putem volontiranja jer im se tako pruža mogućnost za učenje i novim iskustvima. Mislim da je Đurđevac grad prilike za svakog mladog, vrijednog i sposobnog čovjeka. Grad je okrenut modernizaciji, IT tehnologijama i pristupačan je za sve, a veliki naglasak u tome svemu je upravo na mlade. Za kraj ovog mojeg kratkog izlaganja samo bi jednu poruku za mlade poslao, a to je da budite vrijedni, ostanite skromni i sanjajte na veliko. Hvala. Neki od govornika koji su sudjelovali u panelima su i načelnica općine Đelekovec Lara Samoščanec, državna volonterka godine Anja Derges, poduzetnice Ivana Kokša, Ivana Derges, Marija Barišić, Valentina Jadanec, profesorica Ivana Senjan, glazbenik Igor Drvenkar, vlasnik OPG-a Belec Mate Belec, direktor hotela Picok Daniel Dugina, predstavnice Podravke DD Kristina Jurić-Povjeć i Elena Tašner, Mreža mladih Hrvatska Marin Capan i Srđana Šimac, te doktorant na sveučilištu u Luksemburgu video vezom javio se Leo Fell. Na kraju same konferencije svi sudionici konferencije su još jednom međusobno izmijenili svoja iskustva i događaje.